Dobrodošli u ovu posebnu meditaciju za samoiscjeljenje. Ovu meditaciju najbolje je raditi na večer prije spavanja, ležeći na leđima u krevetu. Ako baš želite, možete ju raditi i sjedeći, kad god osjetite potrebu, usred dana, ujutro, kad god. Jednom kada ćete ju dovoljno puta napraviti, već ćete ju znati na pamet. I onda će biti posebna poslastica leć na večer prije spavanja i odraditi meditaciju zatvorenih očiju, bez da morate kasnije gasiti bilo kakvu aplikaciju ili mobitel i samo zaspati. Stoga, krenimo. Udobno se smjestite. Ako sjedite u udobnu sjedeću poziciju, ako ležite, što toplo preporučam, ležite na leđima, udobno, u krevetu. Slobodno prekrijete oči sa nekim jastučićem ili sa bilo čim tako da tama stvori osjećaj opuštanja. Osigurajte si miran i tih prostor za cijelo vrijeme meditacije. Ležimo na leđima, ruke i noge ispružene, dlanovi okrenuti prema gore. Udobno ste pokriveni. I zatim samo osjetite tijelo. Cijelo tijelo. I osjetite da ležite sada i ovdje. Osjetite tišinu oko sebe. Bez obzira ako negdje dalje čujete neke zvukove, osjetite kako oko vas se nalazi tišina. Osjetite ugodu te tišine. Kako vas ta tišina opušta u potpunosti i stavlja u sadašnji trenutak. Obratite pažnju na osjet kreveta ispod sebe, prekrivača, posteljine. I samo na tren držite vašu pažnju na tom osjetu. Osjetite kako bilo koji dio tijela, ako bilo gdje osjećate napetost, otpušta tu napetost. Osjetite kako potpuno opuštate cijelu desnu nogu. Cijelu desnu nogu. Od stopala do kuka. Zatim stavite vašu pažnju u lijevu nogu i potpuno opustite cijelu lijevu nogu. Od stopala do kuka. Kao da se lijeva noga topi u krevet. Zatim opustite desnu stranu guze potpuno. Potpuno. Lijevu stranu guze. Lijevu stranu guze potpuno opustite. Zatim opustite cijelu zdjelicu iznutra prema van. Osjetite kao da se rastvara iz centra zdjelice.
i oba kuka kao da se odrolavaju na van. Zatim potpuno opustite cijeli trbuh, utrobu, iznutra. Opustite donja leđa. Sredinu leđa. Osjetite kako se cijeli prsni koš počinje opuštati, otvarati, rastvarati. Gornji dio leđa se potpuno opušta. Prostor ispod lopatica i između lopatica. Centar prsnog koša se rastvara. Prsa potpuno se tope. Osjetite cijeli rameni pojas kako potpuno omekanjuje. I zatim osjetite cijelu kralježnicu i kako se opuštaju svi mišići uz kralježnicu, duš kralježnicu. I kao da je kralježnica prodisala. Zatim svjesno opustite cijelu desnu ruku. Cijelu desnu ruku. Cijelu lijevu ruku. Cijelu lijevu ruku. Zatim stavite svijest u grlo i osjetite kako se grlo potpuno opušta. Osjetite čeljust kako omekanjuje. Jezik i usta. Obrazi. Nos. Oči. Kao da očne jabučice padaju malo dublje u očne dublje, a obrve kao da se tope i klize svaka u svoju stranu. Osjeti čelo da potpuno omekanjuje i cijelo vlasište se tope. Cijelo vlasište se topi.
Osjeti cijelo svoje tijelo potpuno rastvoreno. I zatim nježno primijeti svoj dah. Nemoj ništa mijenjati, samo primijeti. Primijeti udah. Izdah. I zatim primijeti one prirodne pauze između udaha i izdaha. Bez da ih siliš, samo ih primijeti. I primijeti kako te oni stavljaju u potpunu tišinu, u prostor izvan prostora, u vrijeme izvan vremena. Poput malih prozora u beskonačno. Samo ostani prateći svoj prirodan dah, jedno kratko vrijeme. I samo uživaju svakom udahu i svakom izdahu. I svakom prozoru u beskonačno. Promatraj to u tišini. Zatim prestani promatrati dah. Neka on dalje prirodno teče, a ti svoju pažnju smjesti visoko gore u utrobi na desnoj strani gdje se nalazi jetra i žučni mjehur. Osjeti to područje i zatim osjeti kako sa svojom pažnjom rastvaraš to područje kao da pupoljak postaje cvijet i osjećaš kako otpuštaš iz tog područja bilo kakvu stisnutost, bilo kakvu zablokiranost. Ovdje obično spremamo ljutnju, ljubomoru, frustraciju. Osjeti kako
bilo kakva ljutnja, ljubomora ili frustracija. Možda neka od danas ili jučer, ili možda neka koja tu već čuči dugo, dugo. Samo isparuje. Jetra i žuč se potpuno čiste. Dopusti da sve to izađe. Osjeti to. Nije nužno da znaš koja ljutnja, koja ljubomora, koja frustracija. Samo osjeti da otpuštaš te emocije, ta stanja, potpuno. Osjeti kako se i očne jabučice iznutra počinju čistiti od istih tih stanja. Jetra, žučni mjehur i očne jabučice potpuno otpuštaju bilo kakvu blokadu, bilo kakvu ljutnju, ljubomoru, frustraciju. Ne treba ti to. I kako se ti organi čiste, osjeti kako ih grliš sa nježnošću. Osjeti kako nježnost obavija poput neke ljekovite tinkture, koju svojom pažnjom razmazuješ po tim organima. I osjeti kako se ti organi počinju smiješiti. Smiješiti okupani u nježnosti. Sada preseli svoju svijest i osjeti, stavi svoju pažnju u bubrege, iza sredina leđa s desne i lijeve strane. I osjeti kako otpuštaš bilo kakav strah koji se ovdje zablokirao. Svi egzistencijalni strahovi. Bilo koje druge vrste strahova samo puštaš i osjećaš kako stisnutost nestaje. Osjeti kako se bubrezima pridružuje i mjehur. I kao da se rastvara i otpušta bilo kakav strah. Strah koji poput nekog grča blokira protok energije i hranjivih tvari ovdje. Osjeti bubrege, mjehur i uši kako otpuštaju bilo kakav grč straha.
i osjeti kako se čiste, stvara se neki novi slobodan prostor u njima, kao da su prodisali. I taj prostor se puni sa tihom, nježnom snagom. Snagom koja nema neprijatelja, jer zna da svaku prepreku može nadići sa smješkom i lakoćom. Nježna, tiha, nepobjediva snaga hrani tvoje bubrege, mjehur i uši. I kako ih hrani, tako se oni počinju smiješiti. Osjeti fizički taj smiješak u bubrezima, mjehuru i ušima. Zatim preseli svoju pažnju u područje srca, fizičkog srca. Osjeti srce i osjeti cijeli splet živaca oko srca i otpusti bilo kakvu stisnutost ovdje, bilo kakvu okrutnost, bilo kakvu mržnju, bilo kakav prijezir. Otpusti nestrpljivost. Nestrpljivost je znak straha. Ne treba ti. Potpuno otpusti. I osjeti kao da živci oko srca su napravili i srce se rastvara. Osjeti kako se ovaj osjećaj širi i po centru trbuha, tankom crijevu zamotanom usred trbuha. Bilo kakva okrutnost, mržnja, oholos, otpuštaju se. Bilo kakva nestrpljivost, otpušta se. Osjeti kako jezik otpušta te iste emocije, ta ista stanja. Srce, tanko crijevo i jezik se potpuno čiste. I kako se čiste, tako nastaje novi slobodan prostor u njima, koji ispunjavaš s radošću i ljubavlju. Čista ljubav i radost obnavljaju tvoje srce, obnavljaju tanko crijevo. Nježno grle jezik, čista ljubav i radost. I ti organi se počinju smiješiti, smiješiti što napokon dišu život punim plućima.
Zatim svoju pažnju stavi u slezenu i gušteraču, koje se nalaze lijevo, ispod lijeve strane prsnog koša. I osjeti kako se bilo koja stisnutost, bilo kakav grč odavde opuštaju. Ovdje spremamo nepovjerenje. Strah što će nam donijeti budućnost. Što će nam donijeti životne okolnosti, bilo kakve brige. Samo otpustite. Osjetite i sam stomak koji se nalazi na lijevoj strani, malo više prema centru, isto otpušta. Na želudac u koji spremamo svu tu brigu i nepovjerenje potpuno se sada čisti. Potpuno opuštamo meditaciju. Potpuno otpuštamo emociju brige i nepovjerenje. Osjetite i cijelu unutrašnjost usta kako se pridružuje i bilo kakve brige i nepovjerenja koja nosimo ovdje, kao da isparuju. I što se više ovi organi čiste, to više slobodnog prostora nastaje u njima. Svaka stanica unutar tih organa kao da je prodisala. I te organe počinje prožimati povjerenje. Povjerenje u kreaciju, povjerenje u život i spoznaja da je sve uvijek u redu. Sve uvijek u redu. Osjeti kako se ti organi smiješe, obogaćeni tom spoznajom. I zatim stavi svoju pažnju u pluća. Intuitivno osjeti svu težinu koju nosiš u plućima. To je tuga. Otpusti ju. Dopusti da tuga napusti sve rane, možda neke stare desetljećima. Samo ih pusti. Osjeti kao da ih izdišeš na staničnoj razini. Tugu spremamo i u debelo crijevo, koje se proteže sa desne na lijevu stranu, bočno, po trupu, po trbuhu.
Osjeti kako na tim bočnim stranama struka i debelo crijevo izdiše bilo kakvu tugu. Sve rane iscijeljuju. Osjeti kako se pridružuje u ovom i koža. Uzduž cijele linije kože. Osjećaš kako na jednoj suptilnoj razini otpuštaš tugu, bol. Tuga i bol nisu loše, nemoj se koriti zato jer ih imaš. Ali ne trebaš ih zadržati, samo ih pusti. Odradile su svoje. Pluća, debelo crijevo i koža potpuno se čiste. I kako nastaje novi slobodan prostor na najsuptilnijim razinama u njima, osjećaš kako ih ispunjavaju ljubav i povjerenje. Povjerenje u život i zahvalnost. Osjeti ljubav kako se proteže kroz pluća, debelo crijevo i kožu. Zatim osjeti povjerenje prema životu, kroz iste te organe. I čistu zahvalnost. Čistu zahvalnost. Osjećaš kako svaka alveola u plućima postaje zlatna. Mikroflora debelog crijeva potpuno se obnavlja. Koža potpuno zacjeljuje, iscjeljuje. Kao da cijelo tijelo nježno zrači zlačanom energijom. I osjeti kako se ti organi počinju smiješiti. Svaka njihova stanica se smiješi. Zatim stavi svoju pažnju u prostor ispod pupka. Osjeti ovdje kao jednu zlatnu kuglu, ne veću od jajeta, energije. Osjeti kako energija bridi u toj kugli. I onda sa tri izdaha pošalji tu energiju iz te kugle, proširi ju po cijelom tijelu. Sa tri izdaha.
osjeti kako ova zlatna, gotovo vatrena energija transformira svaku tvoju stanicu. Ulazi u nju na najsuptilnijim razinama i otključava potencijal samoiscjeljenja. Kao da se iskre rađaju u svakoj stanici. Svakoj stanici. I svaka stanica počinje sjati poput sunca. Poput sunca. Osjeti kako se taj sjaj spaja i cijelo tvoje tijelo sjaj. I što ti više osjećaš taj sjaj, to shvaćaš da ga možeš svjesno proširiti. Osjeti kako širiš svoj sjaj preko granica svog tijela. Taj sjaj obuhvaća cijelu sobu, cijelu zgradu. Širiš ga po cijelom gradu. Širiš ga po cijelom svom geografskom području. Kontinentu. Shvaćaš da cijeli svijet možeš zahvatiti sa svojim sjajem. I to i činiš. I osjećaš da tvoj sjaj samoiscjeljenja ima posebnu moć. Moć svako mjesto ostaviti boljim i svako biće koje dotakne učiniti boljim. I što više bića dotičeš, tako tvoj sjaj postaje sve jači i ti postaješ sve zdraviji, cjelovitiji. Osjeti kako grliš cijelu zemlju. I zemlja kao da se počinje obnavljati. Sva zemlja postaje čista i plodna. Vidi to. Vode beskrajno čiste, pitke. Biljni svijet bujan i zdrav. Životinje sretne, zdrave, vitalne. Primijeti kako i tvoja vitalnost sa time jača. I zatim vidi ljude. Sve ljude, kako postaju sretni, zadovoljni, kako spoznaju svoje potencijale i kreću i živjeti. Osjeti radost kojom te to prožima i osjeti kako tvoj sjaj i tvoja vitalnost postaje još snažnija. Osjeti kako se otključavaju neki zaboravljeni potencijali u tebi. I brišu se svi oni zapisi svih bolesti koje se možda nalaze u tvojoj obiteljskoj liniji. Briše se sva ona karma. Sva ona sudbina koju si trebao doživjeti. Sve se briše.
i osjećaš svoju snagu i vitalnost. I vidiš svijet, novi svijet slobode i ljubavi oko sebe. Osjeti svoj unutarnji smiješak i osjeti kako se tvoja energija počinje polagano vraćati prema tebi. I svi ti novi energetski zapisi koje si stvorio se ugrađuju u tvoje tijelo, u tvoj DNA. Osjeti radost i zahvalnost. I spoznaju da je uvijek sve u redu. Kako vibrira kroz tvoje tijelo. Osjeti kako sve se to sprema u tvoje tijelo. I ti ponovno osjećaš svoj krevet, svoje fizičko tijelo, ovdje i sada. Svoje fizičko tijelo, ovdje i sada. Zatim produbi dah. Uzmi udah na nos, izdah na usta, tri puta. I počni pomicat prstima na rukama i nogama. I stegni sa jednim udahom ruke preko glave, izduži se. S izdahom na desni bok. S udahom sjedni, sklopi dlanove, protrljaj ih. I onda tople dlanove stavi na oči. Zatvorene oči. Kružnicama prema unutra utrljaj svu energiju koja se stvorila ispod očnih kapaka i onda otvori oči u dlanove. I otvori dlanove poput prozora. Hvala vam svima od srca.